Dugo, dugo vremena se nije dogodilo da Dinamo ima premijeru pred svojim navijačima tek u kolovozu. S druge strane, kod prvaka gostuje pulska Istra. Nakon priprema u Austriji, za Modre je uslijedila generalka s ukrajinskim divom Šahtarom. Prave stvari za Modre tek slijede, a dok se čeka play-off lige prvaka, intenzitet podražaja će se postupno pojačavati. Dugo je prvenstvo, jako dugo, vidjeli smo prošle sezone, mi želimo kvalitetno ući i sa pobjedom razveseliti navijače i dobro mi. Nikad više vremena nije bilo za pripremu i uigravanje. Marko Pjaca vratio se u modri dres nakon gotovo punih 8 godina. Jer Gabriel i gol! 2-0, Marko Pjaca! Osim njega, u udarnoj postavi obrane računa se opako na Marokanca Samija Maea. Dosta toga krojit će se s obzirom na prijelazni rok i glavne eksponate u izlogu ovog ljeta Petra Sučića i Martina Baturine. Čini se da je sve daleko od kraja jer prijelazni rok traje još gotovo mjesec dana. Po pitanju dolazaka u Dinamo nije se za sad divljalo. 4 dolaska, krilo, vratar i 2 stopera. To je konačni utržak. S druge strane, najviše igrača otišlo upravo s krilnih pozicija. Kaneko i Vidović bili su prvotimci. Ozbiljnu minutažu imao je vrlo efikasni Fran Brodić, a ne treba zanemariti ni odlazak Marka Bulata iz sredine terena. Istra stiže u Zagreb na otvaranje sezone kao velika nepoznanica sama sebi. Trener Paolo Tramezzani je ostao, ali je izgubio dosta ozbiljnih nositelja igre u proljetnom dijelu prvenstva kada su zeleno-žuti pokazivali zaista dobre predstave. Dio odlazaka nadoknađen je unutarnjim rezervama, dio otkupljenim ugovorima, a glavnina će biti popunjena novim dolascima. 3 stranca su zasad sletjela na Alda Drozinu u Puli. Kelleru, Gagu i Feru sprema se vatreno krštenje na Maksimiru. S druge strane, sa Sjetom će se navijači zeleno-žutih prisjećati Ekonga, Majstorovića, Mlinara, Kujbera i Devetaka. Utakmica u Zagrebu gura Dinamo u veliku ulogu favorita. Istra nikad nije slavila na Maksimiru, a početci sezone protiv favorita znali su biti poprilično kobni. Dinamo bi ovo trebala biti tek prva utakmica u dizanju natjecateljske forme za gust raspored predstojeće jeseni. Uspjeh je ponekad pravo prokletstvo, pogotovo kada se klubu Supersport HNL-u. Dobra prošla sezona Rijeke i Lokomotive poharala je njihove slačionice epidemijom izlaznih transfera. Par koji je budio najviše intrige sada s nekim novim vedetama kreće u novu sezonu. Rijeka je već odradila 2 utakmice u kvalifikacijama za konferencijsku ligu. Čiste mreže i obraza sladan je rumunjski Corvinul za plasman u 3. kolo. Ritam četvrtak nedjelja nastavlja se dalje na Kvarneru, a potajna nada je da se produži i u hladni dio godine. Drugo mjesto i finale kupa prošle sezone učinili su svoje. Rijeku su napustili nositelji kvalitete Nediljko Labrović i Marko Pjaca. Stoperska četvorka prema Željku Sopiću najbolja u ligi prorijeđena je odlascima Dilavera i Mitrovića. S druge strane, po pitanju dolazaka pojačanjem bi se trebao pokazati stoper Ante Majstorović, a ovo je velika prilika za povratak u Supersport HNL vrataru Josipu Posavcu. Ponoviti prošlu sezonu bio bi u ovoj situaciji sjajan uspjeh, a uz bolji fotofiniš gdje bi Riječanima bio kraj. Upravo je u tom fotofinišu posrtaj bio poraz protiv Lokomotive. Sada kreće neko novo poglavlje riječke priče. Uvijek ima mogućnost napretka i svega, ali izdozirali smo i Pašalića i Fruka. Smoće, nažalost, morao cijelu utakmicu odigrati, ali sve u svemu napravit ćemo par izmjena. Moramo sutra vidjeti kakvi ćemo biti ujutro, pošto nam više odgovara utakmica nedjelja četvrtak. Znači, nakon ove utakmice ćemo imati 4 dana, sad imamo samo 3, ali nije problem. Kogod istrče na teren, daće sve od sebe. Lokomotiva je u odnosu na Rijeku doživjela i drastičnije promjene. Silvio Čabraja, poznati kao Sizif, kreće u još jedan uspon prema gornjem dijelu poretka. Odlasci se broje u dvoznamenkastim brojkama, a želja do kraja prijelaznog roka je ne izgubiti još pokoj kapitalca. Red je stigao na novu generaciju vrtića Skajzerice, a sve to pod budnim okom veterana Duje Čopa, koji je na pripremama nastavio s dobrom golgeterskom formom, i Marina Leovca, koji se s 35 godina podredio momčadi i igra sve što se od njega zahtjeva na visokoj razini. U klubu je još uvijek Robert Mudražija,
ali njegov polazak s perona na zapadnom kolodvoru u Zagrebu pitanje je trenutka. Pogled na listu odlazaka dovoljno govori o kakvim promjenama je riječ. Od kapetana Marića, preko U21 reprezentativca Čavline, Marina Šotičeka, čiji je život postala Švicarska, pa do pouzdanih Kalajice i Bubanje te probojnog Bartoleca, jasno je da će se te rupe teško pokrpati odmah u startu. Od dolazaka treba napomenuti povratke kvalitetnog Frana Karačića, talentiranog Morena Živkovića, a dosta intrige budi i dolazak Filipa Čuvića iz Hajduka. Ko će biti idući wunderkind Kajzerice zanima sve. Utakmica na Rujevici trebala bi nam dati neka nova imena i usmjeriti nam pažnju na novu seriju tinejdžera u dresu Lokosa. Nakon Evropske slijedi i Supersport HNL premijera na splitskom Poljudu. Nakon gostiju s Farskih otoka stižu farmaceuti iz Koprivnice, Slaven Belupo. Hajduk je čiste mreže prošao gostovanje na Farskim otocima i osigurao prolazak u treće kolo kvalifikacija za konferencijsku ligu. Nakon dugog povratka u vreli Split, vremena za odmor nema previše. Dojam nije briljantan, ali prolaz se pamti. Dok su još tijelom bili na Farskim otocima, u glavi je bio Slaven Belupo. Pozitivan start zlata vrijedi i Hajduk ne želi prosuti ni boda. Na utakmici s HB-om u Splitu Ivan Rakitić je pozdravio publiku u civilu. Na uzvratu je ušao s klupe, a sada se očekuje njegov debi pred domaćom publikom u Supersport HNL-u. Osim velikana Rakitića i trenera Dženara Gatuza, u klub je stigao još samo Abdulije Bamba. Za sad za duge staze premalo. Osim Nikole Kalinića, koji je dres zamijenio dijelom od nogometa i Hajduka, se oprostio Vadisto Điđa Opoje, ali nema više ni Josipa Brekala ni Lasla Kleinheišlera, pravih kapitalaca. Slaven Belupo, kao i često u svojoj prošlosti, nema što je za izgubiti na Poljudu. Sigurno da je breme favorita na strani domaćina, a iako se pobjeđivalo rijetko u Splitu i neodlučeni ishodi, slavljeni su kao pobjede. Ivan Radeljić želi iskorak s devetog mjesta, a za razliku od prošle sezone, u ovoj će se ulaskom Šibenika morati više gledati u retrovizor. Svlačionica je provjetrena u klasičnom HNL stilu. Benedik Mioć, otkriće lige, više ne stanuje u Koprivnici, a tamo nisu ni Lepinjica, Međimorec i Štefulj. S druge strane, ponos Našica Marko Lešković dolazi u pomoć obrani. Jedan Lepinjica će i ove sezone biti farmaceut, to je brat blizanac Igor, a zanimljivo će biti vidjeti debi mladog Ivana Čubelića na Poljudu, s kojeg je stigao na Kuše Kapaš. Puno nepoznanica bit će u Koprivnici, a želja je da premijera prođe puno bolje nego prošle sezone. Pozitivan rezultat bio bi hvale vrijedan za ovo toplo ljeto. Zagrijani Osijek dočekuje povratak Šibenika u Supersport HNL. Nakon odlične uvertire protiv Estonaca u kvalifikacijama za konferencijsku ligu, red je stigao na domaće suparnike. U najavi susreta s Levadijom, novopečeni trener Federico Copitelli rekao je da i on sam tek treba vidjeti kako će mu izgledati momčad u natjecateljskim dvobojima. Međutim, u maniri Osjećanke Done Vekić s teniskih 6-1, Estonci su apsolvirani. Htjeli smo danas ne samo sačuvati onaj rezultat, nego i nastaviti sa pobjedama i uspjelo nam je to, sretni smo i idemo dalje. Sigurno da je ovaj rezultat podstrek za početak Supersport HNL-a i nastavak pozitivne priče do novih euro izazova četvrtkom. Sad će trebati svakog pojedinačno, imamo toliko puno utakmica u tri tjedna i nadam se još i više i opet kažem, treba će nam svaki igrač. Prva utakmica HNL-a, znamo koliko je bitan start, krenu dobro u ligu i sve ćemo dati od sebe da to uspijemo i da, nadam se, prvim tri boda. Ovo ljeto bilo je prometno u Osijeku, od klubova s euronastupima najviše su dovodili upravo Osjećani. Marko Soldo, Luka Jelenić i Nikola Čavlina kao HNL pojačanja našli su svoje mjesto u prvih 11 odmah na startu.
Od stranaca treba vidjeti tko će se nametnuti talijanskom treneru. S druge strane, slačionicu su napustili uglavnom iskusni igrači s manjom minutažom, a Bralić i Čokaj su dvojica koji su među njima bili dio prvih 11. U gradu na Dravi, gdje je Šibenik osigurao povratak u Supersport HNL na kultnom gradskom vrtu, kreće nova avantura među 10 najboljih na novoj Opus areni. Mirovalo se nije u Šibeniku, a želja je izbjeći klasičnu priču novaka u HNL-u, koji često nisu bili slavni. Činjenica je da ove sezone nećemo gledati Rudešov poučak, već je ulaskom Šibenika i borba za ostanak dobila na draži. U dosadašnjem tijeku prijelaznog roka plan je bio dovesti iskustvo u borbi za održavanje prvoligaškog statusa. Leonard Žuta i Ivan Santini pravi su teškaši koji garantiraju stabilizaciju. S druge strane, Stipe Bačelić-Grgić dres je zamijenio dijelom, a u klubu neće biti više pouzdanog Kemala Osmankovića, dok je Ivan Cvijanović upravo vraćen u Osijek s posudbe. Da će biti lako, neće sigurno, ali Šibenik želi tu i ostati nakon teške borbe u kojoj je plasman u Supersport HNL izboren. Na mjestu najveće sreće želi se probuditi nada u mirnu plovidbu s hrvatskom elitom. Metropola Turopolja domaćin je prvog okršaja sezone između Gorice i Varaždina. Momčadi sredine i donjeg dijela poretka vječna su nepoznanica na početku prvenstva. Ono što je sigurno kod oba sastava je činjenica da je promjena bilo mnogo i da će ih sigurno biti još. Gorica je pripreme odradila na domaćem terenu, a rezultati na njima bude vjeru i nadu da se može hrvati sa svima u Supersport HNL-u. Posebno se u tijeku priprema istaknuo kapetan Jurica Pršir, jedan od rijetkih nositelja igre koji je ostao u klubu. Međutim, kod njega postoji jedno veliko ali. Kad čujem ovu informaciju od predsjednika možda da mi proda Pršira, tu me malo žalosti, jer bi volio da se kapetan zadrži tu s nama. Onda ćemo biti sigurno jako, jako dobri, jako kvalitetni. Trener, nije to plan, ja sam to samo kao primjer. Jedno od rješenja u totalnom remontu sredine terena mogao bi biti Damjan Pavlović, koji hvata posljednji vlak iz Rijeke pred početak nove sezone. Frančić može pucati, odlučio se na dodavanje prema Pavloviću. Pavlović ostavio na stranu, pa Selaki, to je 2-0. Po pitanju Pavlovića, sigurno da nam treba tu igrač na poziciji, jer nam je otišao Mrzljak Sobo na toj poziciji šestice. Radi se isto izuzetno kvalitetnom igraču sigurno koji je igrao ozbiljno. Uz Pavlovića koji stiže, ovo su igrači koji su stigli već u Goricu. Mnogo je tu mladih lica željnih dokazivanja u starog lisca Dina Mikanovića. Klub je napustilo 10 prvotimaca, a odlasci Solde, Mrzljaka, Mitrovića, Vujnovića i Tima Matavža ističu se kao važniji. Varaždin s druge strane također ulazi u novu sezonu s podosta izmjena. S obzirom na promjene u kadru, očekuje se dosta od mlade desetke Leona Belcara, koji bi trebao preuzeti dirigentsku palicu odlaskom kapetana Igora Postonjskog. Za razliku od Gorice, Varaždin nije izgubio toliko nositelja igre, pa se može očekivati podosta od sad već uhodanog napadačkog trojca Šego Dabro Mitrovski. Frane Maglica i Novak Tepšić imena su poznatijih igrača koje smo već gledali u Supersport HNL-u, a da su stigli u Varaždin. S druge strane, uz kapetana Postonjskog, koji je otputovao na traktoru put Tirana, u Varaždinu više nema pouzdanog stopera Luke Jelenića, te nekoliko igrača rotacije, uključujući i Antu Vukušića. Sve u svemu, riječ je o okršaju dviju izjednačenih ekipa, među kojima je manje promjene u udarnom sastavu doživio Varaždin. Možda je upravo to prednost za momke iz baroknog grada u ovom dvoboju.